Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Bhaktijove centru. Družimo se u živo i virtualno. I nastavljamo s diskusijom na temu sedmog poglavlja Bhagavad Gita. Zadnji put smo diskutirali o tome kako u ovom poglavlju, zapravo s ovim poglavljem počinje središnji šest poglavlja Bhagavad Gita koje nazivamo Bhakti Yoga i u kojima Krišna počinje razotkrivati sebe. I diskutirali smo zapravo što jest Bhakti Yoga, citirajući, odnosno proučavajući tekstove iz prvog komentara na prvi tekst u kojem Prabhupada citira stihove iz drugog poglavlja prvog pjevanja Šrimad Bhagavatama Bhagavata Purane. S obzirom da je taj dio vrlo znakovit u kontekstu pojašnjavanja koja je ključna poanta Bhakti Yoge, primjene Bhakti Yoge, i zaključili smo da je to redovno slušanje o duhovnim temama. I zadnje što smo diskutirali je tekst u kojem Krišna počinje opisivati svoje očitovanja u pojavnom svijetu. I danas to je, znači, tekst broj 4. I danas diskutiramo do teksta broj 15. Ja sam toliko entuzijastičan da bih vas zadržao jedno 2-3 sata da prođemo cijelo poglavlje. Ali to bi bilo previše, stvarno. I u konačnici vjerojatno ne bi ostalo previše, jer nažalost pažnja nije baš, mogućnost pažnje nije baš, nismo baš opunomoćeni da možemo jako dugo u komadu slušati, a i nema potrebe. Ja samo govorim koliko sam ja entuzijastičan oko ovog poglavlja. Jedan od naših dragih duhovnih učitelja, Rohinsuta, je znao, kad bi dolazio u Zagreb, znao bi početi predavanje s Bhagavatama u 8 ujutro i do negdje 11.30 u komadu. 3,5 sata. Samo bi pričao duhovne teme. Prekrasno zapravo. Mi nećemo tako. Dakle, pročitao sam taj tekst. Zemlja, voda, vatra, zrak, eter, um, inteligencija i lažni ego, moje su odvojene materijalne energije. Objasnili smo kako kroz te elemente Krišna zapravo očituje pojavnu realnost. Nadam se da razumijete termin pojavna realnost. Svijet osjetljivo. Sve ono što percepiramo, fizička realnost, svijet koji nas okružuje. By the way, zapravo moram stati kratko, mala digresija. Ako se sjećate, kad smo pretprošli put, kad smo završavali šesto poglavlje Bhagavad Gita, ponizno sam vas zamolio za esejić. I rekao sam da je to primarno za vas i da vas, ono, baš ponizno molim da pronađete vrijeme, i dobio sam samo dva prekrasna eseja. Samo dva od dva štrebera. U pozitivnom smislu. U pozitivnom smislu. I baš je to, baš je nadahnjujuće. Hvala Sofija i Petra na trudu. I na zapravo dijeljenju vaših razmišljanja, osjećaja i tako. Pa, mislim, zadaća i dalje stoji za one koji su malo ljeni. I baš mi je bilo drago da napravite to, jer je važno. I nekako sam htio reći, meni ovo nije zabava. Meni je ovo dijeljenje nečeg što je meni neprocjenjivo. I nadam se da vam to nešto znači, ali meni bi jako značilo da
kad vas zamolim za esej da ga napravite, zato što je to u konačnici, kao što sam rekao, za vas i neki poticaj da dublje prođemo temu i kad zapišete tako nešto, onda to ostane. Ja sam blagoslovljen mogućnošću da mogu ovako pričati o ovim temama, jer kad pričate o tim temama, onda vam to još dublje ostaje. I tako da ovo je prilika za vas da pričate, odnosno pišete. I naravno, ako je neko entuzijastičan pripremiti neku temu na temelju onog što smo diskutirali i održati prezentaciju, to isto ohrabrujemo. A možemo svi šerat što smo napisali, ja ti ne bi dala, jer ono kao što si rekao, možemo pisati u natuknicama i sad ako sam se ja zapisala u natuknici, jedan san nećeš ti shvatiti iz toga što sam ja htjela reći. Dobra, može. Ali, Mislim, ok. ono bi lijepo upoznali bi se međusobno, da ja Je, znam kako on definitivno. razmišlja, Mislim, kako on evo, misli. ja vam toplo preporučam da žice to Sofiju Petru da vam podijele svoje, jer su meni baš jako inspirativne. Ok. Idemo dalje. Dakle, objasnili smo da kroz ovih osam elemenata Krišna očituje pojavnu realnost. I diskutirali smo kako je to zapravo jako kompleksan proces, jer iz svakog tog elementa se očituju također i osjetila i sposobnost osjetilne percepcije. I Krišna dalje opisuje, osim ove niže energije, o Arđuna snažnih ruku, postoji moja druga, viša energija. Ona se sastoji od živih bića koji iskorištavaju bogatstvo materijalne niže prirode. Zašto je ovo poglavlje jako značajno za Arđunu, a onda posljedično i za nas, jer mi smo sekundarni slušatelji. Arđuna sluša prvi, a kroz njega slušamo i mi. Krišna je u nekoliko navrata objašnjavao, i to će sad detaljno razraditi i u sedmom poglavlju, i u osmom, i u devetom, posebno u 12. poglavlju, će zapravo dati jedan zaključak zašto je proces neposrednog prilaska Krišni najsuperiorniji proces duhovne spoznaje. I također, kroz ove opise, Krišna posebno podučava Arđunu kako primijeniti najvažniju praksu bhakti joge, a to je uvijek misliti na Krišnu i nikad ga ne zaboraviti. Odnosno, bhakti rasa je sanskritski termin za bhakti jogu. Bhakti yoga, to smo objasnili, znači povezivanje kroz ljubavnu predanost. Bhakti rasa je još kompleksnije, još intimnije. Bhakti rasa znači razmjena draži transcendentalne ljubavi. Kad kažemo draž, da li postoji još neki termin? Znate na što se odnosi taj termin draž, rasa, u smislu Mood neki. ne samo to, nego Flavor. i to, jako je kompleksno, znači različite vrste okusa, kao kad hrana ima različite vrste, konzistencija hrane, pa onda miris hrane, pa okus hrane, sve to stvara draž koja vam pruža zadovoljstvo. I u tom smislu bhakti rasa uključuje jako puno aspekata koji stimuliraju i potiču, ista je stvar, koji potiču tu razmjenu nježne ljubavi između Krišne i njegovih bhakta. I Prabhupada je taj termin bhakti rasa preveo kao svjesnost Krišne. To znači biti u smislu da bhakti rasa može zvučati jako ezoterično i jako, kako bih to rekao, evo prosite, je li Carmen tu? Mislim da je kod Anike tamo. A, ok, u redu, mislim da. Može biti jako ezoterično i kako ne bismo
u toj ezoteričnosti propustili suštinu bhakti joge. Prabhupada je preveo taj termin bhakti rasa kao svjesnost Krišne. To znači uvijek biti svjestan Krišne i nikad ga ne zaboraviti. Uvijek ga se sjećati, nikad ga ne zaboraviti. I kao što je Sofija lijepo rekla, naš odnos s Krišnom je na nekoj početnoj razini odnosno neviđeno. Jer mi zapravo na povjerenje razvijamo odnos s Krišnom. I kako bi nam pomogao da steknemo duboko povjerenje, Krišna zapravo opisuje metodološki proces kako početi vježbati, misliti na njega. Ja često govorim da je Krišna uvijek stalno prisutan u životu svih živih bića, samo što nismo razvili instrumente kojima ga možemo primjećivati. Imate na... Kad vozite auto, postoje one razne kamere, radari i tako to, koje uopće ne znate gdje su. Neke vidite na semaforima i to, neke ne znate gdje su. I onda imate one detektore radara koji vam signaliziraju. Tu je radar. I onda primijetite, aha, imate instrument koji možete primijetiti radar. Isto tako, njegovanje bhakti joge je stvaranje instrumenata koje nam omogućavaju da počnemo primjećivati Krišnu. I to je proces, dakle, to je postoji metodologija. Naravno, u tom cijelom procesu se događaju i prekrasna divna iskustva nenadanog Krišnog otkrivenja kroz kirtan, kroz knjigu koju čitamo, kroz, vjerujem da mnogi ljudi kad čitaju, recimo, Journey Home, povratak kući, da dožive to neko posebno iskustvo, wow, koje je jako nadahnjujuće i inspirativno. Ili slušate neko predavanje koje vas baš dotakne jako i meni se to redovno događa kad slušam predavanja Radana Cvamija ili Prabhupada ili tako, baš mi je to ono. Ili kad čitam, evo danas dok sam čitao jedan tekst, onako mi je došlo, wow. Wow. Ono, baš nevjerojatno iskustvo. Ali osim tog što se Krišna manifestira na taj nenadani način, postoji i metoda koju možemo uvježbavati i primjećivati Krišnu. I Krišna sad opisuje tu metodu. To je baš jako, jako važno. Zapravo najprije objasnio da cijela pojavna realnost je očitovanje njegove moći. Dakle, što je priroda? Priroda koja je izvor kreacije. Kako nazivamo? Kreacija, izvor kreacije, priroda, kako to nazivamo? Ima li još neki termin? Kako? Brahman. Ne čujem te. Brahman, da, ali to je već terminologija onih koji poznaju temu. Nego kako prosječan čovjek koji nije baš previše povezan sa duhovnošću, kako doživljava očitovanje kreacije? Kao ono, svijet, kreacija, kozmos, energija, priroda, što god već. I sad Krišna sustavno objašnjava kako se događa zapravo očitovanje te prirode. Dakle, i fizička realnost i metafizička realnost, i jedno i drugo je očitovanje Krišne moći. I ovdje je opisan početak. Znači, najprije kroz osam elemenata, dakle pet velikih elemenata i tri suptilna elementa. Zatim dalje Krišna objašnjava, osim ove niže energije, o Arjuna snažnih ruku, postoji moja druga, viša energija. Ona se sastoji od živih bića koje iskorištavaju bogatstvo materijalne prirode. Prabhupada piše, ovdje je jasno rečeno da živa bića pripadaju višoj prirodi ili energiji svevišnjeg gospodina. Niža je energija materija, koja se očituje u obliku različitih elemenata, kao što se zemlja, voda, vatra, zrak, eter, um, inteligencija, lažni ego, oba oblika materijalne energije, grubi, zemlja itd., i suptilni um itd.,
proizvodi su niže energije. Živa bića koja iskorištavaju te niže energije u različite svrhe predstavljaju višu energiju Svevišnjeg gospodina. Sva zbivanja u materijalnom svijetu odvijaju se zahvaljujući toj energiji. Kozmičko očitovanje nema moć djelovanja. Dakle, sva zbivanja, još jednom, sva zbivanja u materijalnom svijetu odvijaju se zahvaljujući toj energiji. Znate kako to funkcionira? Sunce, mjesec, dan, noć, kiša, sunce, zemlja, interakcije, guna materijalne prirode i imate funkcionalni svijet sa kreativnim poticajem. U svim životnim vrstama postoji kreativni poticaj. Krišna će dalje objasniti da je taj kreativni poticaj on. On je izvor svake atme, svakog živog bića koje je utjelovljeno u određenom fizičkom tijelu. I također svojom moći on stvara zapravo tijela u kojima živa bića bivaju utjelovljena u ovom svijetu. Sva zbivanja se događaju zahvaljujući toj energiji. Kozmičko očitovanje nema moć djelovanja ako ga ne pokrene više energija živo biće. Energetik uvijek upravlja energijama i zato gospodin uvijek upravlja živim bićima. Ona nemaju neovisno postojanje. Živa bića nikada ne posjeduju moć ravnu njegovoj, kao što to neinteligentni ljudi misle. Razlika između živih bića i gospodina opisana je u Šrimad Bhagavatam u 10.87.30. Sanskrit citat, prijevod. O vrhovno vječno biće, kada bi utjelovljena živa bića bila vječna i sve prožimajuća kao ti, ne bi bila pod tvojom upravom. No, prihvatimo li da su živa bića sićušne energije tvoga gospodstva, time ih odmah stavljamo pod tvoju vrhovnu upravu. Stoga pravo oslobođenje živih bića podrazumijeva predavanje tvoje upravi. To će ih predavanje usrećiti. Samo u tom prirodnom položaju mogu biti upravitelji. Ljudi ograničena znanja koji zastupaju monističku teoriju da su Bog i živo biće jednaki u svakom pogledu, vođeni su pogrešnom nečistom mišlju. O ovoj temi Prabhupada govori u komentaru na 18.56, čini mi se, gdje Krišna opisuje Arjuni, ako budeš djelovao u skladu s ovim znanjem, biti ćeš oslobođen svih zapreka materijalnog postojanja. To je izvorni tekst na sanskritu. Ako pak ne budeš djelovao u skladu sa ovim uputama, a to znači hirovito vođen vlastitim egom, biti ćeš izgubljen. Prabhupada komentira, biti izgubljen znači biti izgubljen u ciklusu rađanja i umiranja u materijalnoj kreaciji. I biti oslobođen objašnjava da zapravo nitko nije slobodan, isto poantu ovdje, ali čim se živo biće podredi vrhovnoj volji Boga, postaje slobodno. Zvuči kontradiktorno, za ne? Podrediti se nekom da bi bio oslobođen, baš nema logike. Materijalno gledano nema logike. Oslobođenje znači da nema podređivanja nikom. Znači da imam svoj suverenitet, svoju, kako bih to rekao, potpuno sam emancipiran, svoju neovisnost u potpunosti. Međutim, živo biće zapravo nikad nema neovisnost. Mi smo ovisni o toliko puno stvari. Gune materijalne prirode nas uvjetuju da dijelimo na određeni način. Vlastita uvjerenja nas uvjetuju da dijelimo na određeni način. Jednostavno, naš um može biti toliko snažan da nas skroz uvjeri da je nešto istina, iako to nije istina. Naš ego, koji nam daje osjećaj identiteta povezanog sa tijelom, na isti način djeluje. Dakle, istinsko oslobođenje za živo biće u uvjetovanom stanju postojanja, nažalost, ne postoji. Ali, dok god živo biće svojom slobodnom voljom ne odluči se podrediti Bogu, ono zapravo djeluje u uvjerenju da je slobodna, ali nažalost je uvjetovana. Znači, mi ne možemo zaustaviti tijek vremena u svom životu. Ne možemo zaustaviti taj ciklus rađanja, sazrijevanja, starenja, umirenja
umiranja. Jednostavno nemamo kontrolu nad tim, zar ne? Nekad nam dođe neka bol, nemamo kontrolu niti zaustaviti tu bol. U biti imamo, ali ne znamo vještinu kako to učiniti, jer smo uvjetovani, nažalost. I na taj način je živo biće skroz, iako u uvjerenju da je slobodno, u biti podređeno. Međutim, onog trenutka kada se živo biće podredi vrhovnoj volji božanske osobe, a to znači da djeluje u skladu sa božanskim principima, živo biće postaje jedno s Bogom. Živo biće ne postaje Bog. Biti jedno s Bogom ne znači da živo biće postaje Bog, kao što je ovdje Prabhupada objašnjava. Kada bi živo biće... Samo malo. Kada bi utjelovljena živa bića bila vječna i sve prožimajuća kao ti, ne bi bila pod tvojom upravom. Dakle, mi ne postajemo u oslobođenom stanju Bog. Mi se možemo sjediniti s Bogom u jedinstvu interesa. Koji je najmoćniji interes koji postoji? Najmoćnija veza koja postoji? Ljubav. Znači, kada se živo biće poveže s Bogom u zajedničkom interesu ljubavne predanosti, živo biće i Bog u izvjesnom smislu postaju jedno, ali zadržavaju svoju individualnost. Jedno u interesu. I to je istinska sloboda za živo biće. To je istinska sreća za svako živo biće. I, dakle, ovo je nešto što vas ja sad uvjeravam na temelju znanja, ali ne u smislu vjeruj i bit ćeš spašen, nego povjeruj i isprobaj. Daj si priliku. Daj si, kako da to kažemo? Daj si priliku da provjeriš da li to tako funkcionira. Jer što to znači podrediti se Bogu? To znači zapravo prepoznati svoju stvarnu prirodu i djelovati u skladu s njom. I na taj način živo biće zapravo postaje potpuno slobodno. Slobodno od straha, slobodno od tjeskobe, slobodno od brige, slobodno od, kao što je Krišna sam rekao Arđuni, slobodno od svih zapreka materijalnog postojanja. Koju god zapreku možete zamisliti, živo biće postaje slobodno od svih zapreka. To ne znači da se i dalje neće događati da vam, ne znam, pukne nokat ili da si isčašite nogu ili da vas boli zub, ali ili što god, da ste u besparici možda, ili da vas ostavim muž ili žena, dečko, cura, da se razbolite. Sve će se to i dalje događati. Ali vas neće uvjetovati na način na koji nas uvjetuje u stanju kad nismo oslobođeni u duhovnoj svjesnosti. Dakle, nemate skobe više. Prestajte skoba. I to je izuzetno važno. Da vidimo dalje. Svevišnji gospodin Krišna jedini je upravitelj. Sva su živa bića pod njegovom upravom. Ono su njegova viša energija, jer su iste prirode kao svevišnji, ali nikada nisu jednaki gospodinu po količini moći. Dok iskorištava grubu i suptilnu nižu energiju, materiju, viša energija živa bića zaboravlja svoj pravi duhovni um i inteligenciju. Ta je zaborav posljedica utjecaja dodira s materijalnom energijom. Ali kada se oslobodi utjecaja iluzorne materijalne energije, dostiže razinu oslobođenja zvanu mukti. Pod utjecajem materijalne iluzije lažnog ega misli ja sam materija i materijalni posjedi su moji. Svoj pravi položaj živo biće spoznaje kada se oslobodi svih materijalnih shvaćanja u kontekstu ja i moje, ja ovo tijelo i moji posjedi. Uključujući i shvaćanje o sjedinjenju s Bogom. Dakle, materijalno shvaćanje je ovo, ja i moje, ali pod materijalno shvaćanje spada i koncept ja i Bog smo jedno. Ili isto. Tako možemo zaključiti da Gita potvrđuje da je živo biće samo jedna od Krišnih mnogobrojnih energija. Kada se ta energija oslobodi materijalne okaljenosti, postaje potpuno svjesna Krišne,
odnosno oslobođeno. Dakle, kada se oslobodi od okaljanosti, okaljanost znači materijalna shvaćanja. Postoji LP koji su bakte izdali negdje krajem 60. početkom 70. koji se zove transcendentalna meditacija, gdje Prabhupada pjeva Hare Krishna mantru i onda objašnjava značenje Hare Krishna mantre. I onda objašnjava kako je Hare Krishna mantra zapravo drevna metoda duhovne prakse koja je namijenjena oživljavanju naše izvorne svjesnosti i također oslobađanja od pogrešnih koncepcija. I objašnjava da ta pogrešna koncepcija ili pogrešnih shvaćanja o tome tko smo stvarno mi. Dakle, rodimo se u određenom tijelu i naš život u tom tijelu traje jedno vrijeme. I mi mislimo, ja sam muškarac ili žena, Hrvat, Srbin, Bosanac, Makedonac, katolik, pravoslavac, židov, budist, hindus, ja sam crnac ili bijelac. I skroz živim u tom uvjerenju, poistovjećeni potpunosti s tim identitetom. I onda dođe trenutak smrti, koji za nekog može biti nakon dva dana, za nekog nakon dva mjeseca, za nekog nakon dvije godine, za nekog nakon 20 godina, za nekog nakon 120 godina. Ali taj kraj je neminovan, zar ne? I što onda? Mi prestajemo postojati. Živimo skroz uvjerenja, to sam ja, i sve što nam se događa u životu je oblikovano tim shvaćanjem, i onda umremo i prestajemo postojati, skroz besmisleno, zar ne? I upravo zato ova objašnjenja služe da nam pomognu da shvatimo koja je naša izvorna priroda, koji je naš odnos s Bogom i kako živjeti svakodnevno život u stalnom odnosu s Bogom. Naravno da postoje također i intuitivni načini gdje jednostavno jer živo biće kao djelić Boga uvijek žudi za Bogom, čak i kad je skroz prekriveno. I u određenim situacijama intuitivno se poveže s Bogom, ali ovdje je data metoda koja nam pomaže da uvijek budemo svjesni Boga. Odnosno da uvijek živimo u bliskom dodiru s Bogom. Tako Krišna dalje opisao. Ove dvije prirode, izvor su svih stvorenih bića. Znaj da sam ja izvor stvaranja i uništenja sveg materijalnog i duhovnog u ovom svijetu. Sve što postoji proizvodi materije i duha. Duh je temelj kreacije i stvara materiju. Duh ne nastaje u određenom stadiju materijalnog razvoja. Naprotiv, materijalni se svijet očituje samo na temelju duhovne energije. Materijalno se tijelo razvija zato što je duh prisutan u materiji, dakle, dživatma koja je duhovna energija, kvalitativno ne različita od Boga. Dijete postupno raste i prolazi kroz dječaštvo zrelo doba zbog prisutnosti više energije duhovne duše. Slično tome, čitavo kozmičko očitovanje golemog svemira razvija se zbog nazočnosti na duše, Višnua. Duh i materija koji dolaze u dodir kako bi očitovali ovaj golemi kozmički oblik, izvodno su gospodinove energije. Stoga je gospodin prvobitni uzrok svega. Sićušni djelić gospodina živo bića može biti uzrok velikog nebodera, tvornice ili grada, ali ne može biti uzrok velikog svemira. Uzrok je velikog svemira velika duša, odnosno nadduša, Krišna, svevišnji. Uzrok je i velikih i malih duša. Stoga je prvobitni uzrok svih uzroka. To je potvrđeno u Kata Upanišadi 2.2.13. O osvojitelju bogatstva. Ne postoji istina više od meni, sve počiva na meni kao biseri na nizani niti. Ljudi se obično spore oko toga je li vrhovna apsolutna istina osobe ili nije. Prema Bhagavad Giti je apsolutna istina božanska osoba, gospodin Krišna, i to se potvrđuje na svakom koraku. Posebno je u ovom tekstu naglašeno da je apsolutna istina osoba. Činjenicu je da je božanska osoba vrhovna apsolutna istina potvrđuje i Brahma Samhita, Ishvara Parama Krishna, Sachitananda Vigraha. Vrhovna apsolutna istina je božanska osoba, gospodin Krišna. On je prvobitni gospodin, riznica sveg zadovoljstva, Govinda, i vječni oblik potpuno blaženstva i znanja. Ti autoriteti raspršuju svaku sumnju u to da je apsolutna istina vrhovna osoba uzrok svih uzroka. Međutim, pod utjecajem impersonalističkih shvaćanja,
ljudi navode vedsku tvrdnju Švetašvatara Upanisade 3.10 u kojoj je rečeno Brahma, prvo živo biće u svemiru, smatra da se u materijalnom svijetu najvišim živim bićem među, pardon, Brahma, prvo živo biće u svemiru, smatra se u materijalnom svijetu najvišim živim bićem među polubogovima, ljudskim bićima i nižim životinjama. Ali iznad Brahme je transcendencija koja nema materijalni oblik i koja je potpuno oslobođena materijalnoj kaljenosti. Onaj tko spozna transcendenciju također postaje transcendentalan, ali onaj tko nije spoznao transcendenciju ispašta bijede materijalnog svijeta. Impersonalisti pridaju veću važnost riječi arupam, ali ona ne upućuje na bezobličnost, već na transcendentalni oblik vječnosti, blaženstva i znanja, kao što je opisano u navedenom tekstu Brahma Samhite, drugi stihovi Švetašvatara Upanišade to potkrepljuju. Ja poznajem tu svevišnju božansku osobu transcendentalno prema svim materijalnim shvaćanjima tame. Samo onaj tko poznaje svevišnjeg može transcendentalne spone rođenja i smrti, samo onaj tko poznaje svevišnjeg može transcendirati spone rođenja i smrti. Oslobođenje se može dostići samo znanjem o vrhovnoj osobi, nema drugog načina. Ne postoji istina više od te vrhovne osobe svevišnjeg gospodina, jer je on najviši. Manji od najmanjeg i veći od najvećeg. Nalikuje mirnu stablu i obasjava transcendentalno nebo, kao što drvo širi svoje korijenje, on širi svoju sveprožimajuću energiju. Iz ovih tekstova možemo zaključiti da je vrhovna apsolutna istina svevišnja božanska osoba koja sve prožima svojim mnogobrojnim materijalnim i duhovnim energijama. Dakle, Prabhupada citira različite vedske stihove da bi potkrijepio ove izjave u kojima Krišna sam sebe definira. Jer Bhagavad Gita je autentičan razgovor Krišne i Arjuna, gdje Krišna osobno, svajam Bhagavan, božanska osoba, razotkriva sebe i, kao što sam rekao, daje nam metodu kako postupno, već sam ranije objašnjavao da zbog pogrešnih shvaćanja mi smo uvjetovani tjelesnim poimanjem života i, nažalost, nemamo instrumentari koji možemo primjećivati Boga. Ne možemo materijalnim osjetilima percipirati transcendentalnu realnost. Iz toga je ovdje dat postupni proces kako prepoznati prisutnost Krišne kroz očitovanja, njegova očitovanja u ovoj fizičkoj realnosti, u kojoj u konačnici cijela ta fizička realnost je očitovanje njegove moći. Kad odemo u prirodu, divimo se, wow! Kad gledamo zalazak sunca ili izlazak sunca, wow! Kad vidimo neku prekrasnu prirodnu ljepotu, svi imamo to iskustvo, da ne, fascinacije. Otkud to? Slučajno? Ne, nije. Postoji kreator koji stoji iza toga. I kroz razumijevanje kako nastaje kreacija, mi se polako učimo povezivati s Bogom unutar ove fizičke realnosti. Krišna će sad još dalje objasniti. I sad Prabhupada objašnjava da, iako je ta pojavna realnost njegova energija i autoriziranom duhovnom praksom možemo transcendirati tu pojavnu realnost i spoznati sebe kao duhovno biće i spoznati svoj odnos s Bogom, to ne znači da transcendencija, ponekad se Bog definira kao transcendencija, to ne znači da je transcendencija bez forme, bez oblika. Arupam, Prabhupada ovdje objašnjava, citirajući Upanišade, koje vrlo detaljno objašnjavaju da taj pojam arupam ne znači bez forme, već bez materijalnog oblika. I o tome sam pričao ranije. Antropomorfistički, na temelju vlastitog iskustva, mi zamišljamo da ako Bog ima oblik, onda je taj oblik sličan mom i u tom smislu ograničen. Ali ne, oblik Boga je i persona Boga je duhovna, sačinjena duhovne energije. Ako se sjećate, objašnjavao sam, nema ovakvih substanci koje su propadljive. Ali to ne znači da Krišna nema fizičku formu. Bog ima fizičku formu, ali metafizičku formu. Fizičku u smislu transcendentalnu osobnost. Hvala ti. U metafizičkoj realnosti, dakle u duhovnoj realnosti. Ne
formu koja se činjena od tijela koje su naša tijela se činjena. I sad, proces koji ovdje Krišna sugerira je, ok, Arjuna, pomoći ću ti da me počneš primjećivati u fizičkoj realnosti, osjetilima kojima imaš. I kako me počneš upoznavati na taj način, postupno ćeš razviti privrženost prema meni i iz te privrženosti, iz te ljubavi se rađa moć ili sposobnost da me dodirneš u mojoj izvornoj duhovnoj formi. To je cijela poanta. Dakle, ljubavna predanost je metoda kojom živo biće spoznaje Krišnu kao personu. Ali, čak i dok nismo u toj situaciji, dok naša svjesnost još uvijek nije potpuno pročišćena, da možemo vidjeti Krišnu licem u lice na taj način, Krišna se jako nježno i ljubavno manifestira u našem životu i daje nam ohrabrenje. Hej, tu sam, sve u redu, samo nastavi. Uskoro ćemo se susresti. I u principu Rupa Goswami objašnjava da je savršenstvo susreta s Krišnom, Džani vas to sigurno zna, u osjećaju odvojenosti. Sve znam. To se naziva vipralamba. I dati primjer da kad se dvije osobe vole jako, ali su fizički razdvojeni, oni ne gube prisnost i odnos i kontakt. Zapravo, čak se intenzivira se ljubav kroz osjećaj odvojenosti. I u bhakti tradiciji to je zapravo najveća misterija susreta Boga u osjećaju odvojenosti. Ali o tome ćemo više pričati neki drugi put. Idemo se vratiti. Ako vam se pojavi neko pitanje, slobodno me prekinete. Da. Ovo kad si rekao da su zbunjeni sa ovim terminom da nema oblik, a u Brahma Samhiti je opisano, ako se ne varam, Ananda Rupom. Ali onda imaju i neki drugi. Mislim, zašto se referiraju samo na jedan? A zato to je obično tako da živo biće traži uvijek potvrdu i opravdanje. Kao što praktikanti bhakti joge će uzeti Bhagavad Gitu i citirati tekstove da bi opravdali neku svoju uvjetovanost, nekad u jednom smjeru, nekad neki drugi praktikanti u nekom drugom smjeru. Jer, nažalost, to je tako. Iako piše jedno i drugo, ali mi se uhvatimo za ono što je nama blisko i za ono što smo vezani. I to je nažalost uvjetovano živog bića, jer kao što ovdje rečeno, ranije smo pročitali, ako se sjećaš, da samo malo. Ali kada se oslobodi utjecaja iluzorne mate energije, dostiže razinu oslobođenja zvanu mukti pod utjecajem materijalne iluzije, lažnog ega, misli ja sam materija i materijalni posjedi su moji. Svoj pravi položaj živo biće spoznaje kada se oslobodi svih materijalnih shvaćanja, uključujući i shvaćanje o sjedinjavanju s Bogom. To je isto prepreka. Upravo to. To daje osjećaj oslobođenja i ono, wow, ali nema rase, ono što smo pričali na početku, nema bhakti rase, nema razmjene, draži, ljubavi. U aspiraciji da postanemo jedno s Bogom, živo biće zapravo propušta mogućnost razmjene. I to se isto smatra oslobođenjem, ali iz te pozicije živo biće ponovo pada najčešće ponovo pada rijetko se uzdiže dalje, ali najčešće pada ponovo na materijalnu platformu uvjetovanog života, zato što živo biće ne može funkcionirati bez rase. To je najprirodnije stanje postojanja. Znači, sat čit. A gdje je Ananda? Ananda znači narastajuće blaženstvo koje nastaje iz razmjene draži ljubavne predanosti. O tome se radi. Prabhupada daje jako lijepu analogiju. Kad zelena ptica sleti u zelenu krošnju drveta, ona ne slijeće u krošnju drveta da bi se stopila s drvetom, već da bi kušala prekrasne plodove koji su u lišću. Trešnja. Trešnja ima velike zelene listove, onako oblika. I kad
zelena ptica sleti u stablo trešnje, nije sletila da bi se stopila s drvetom i postala drvo, nego da pronađe nektarske crvene loptice koje su pune soka, koje su prekrasne i jedi. To je analogija koju Prabhupada daje, objašnjavajući da jedinstvo s Bogom nije da bismo se stopili i postali jedno s Bogom, čestica u, kao sunce. Znači, kad sunce ulazi kroz prozor, onda vidite one čestice prašine kroz koje sunčeva zrake ulaze u prostor. Biti stopljen sa suncem kao sunčeva zraka, gdje nemate svoju individualnost i razmjenu, to nije najviše razina duhovne spoznaje. To može biti čežnja živog bića u kontekstu da se oslobodi patnje i bijeda materijalnog postojanja, pa onda to olakšanje. Ali praktikant bhakti joge, on rado prihvaća različite teške izazovne životne situacije, čak i u ovom svijetu, zbog toga što je uvijek u ljubavnoj predanosti prema Bogu i sve te situacije su samo mogućnost da pokazuje Krišni koliko mu je stalo. Recimo, primjer. Netko ko osjeća da je blagoslovljen neprocjenjivim darom božanskog znanja, shvaća koliko je to znanje oslobađajuće za živa bića i želi ga podijeliti sa svakim živim bićem. I s tom namjerom Prabhupada dolazi na zapad. Dakle, on je, osim tog, i dobije misiju duhovnog učitelja da to učini. Dakle, njegov duhovni učitelj nema ambiciju da, ne znam, indijska kultura se proširi na zapad. I on umre i ne zna da će se to dogoditi. Ne, njegova ambicija da duhovna znanost koja rješava najdublji problem postojanja živog bića i koja može, jedina stvar koja može živo biće učiniti sretnim, njegova ambicija je to da svako živo biće dobije tu priliku. I stoga opunomoćenog učenika opunomoćuje da učini tu misiju. I kad Prabhupada dolazi na zapad s tom misijom, on ne dolazi zato da bi širio indijsku kulturu, niti da bi stvorio, ne znam što, materijalno obilje u 70. godini života, već da bi na neki način dijelio to duhovno znanje. I u tom kontekstu možemo vidjeti da on prihvaća i situaciju da doživi dva infarkta, da živi bez ikakvog utočišta praktično, bez ikakve financijske potpore, a u Vrindavanu gdje je živio, koje je savršeno mjesto, ti si bila u Vrindavanu pa znaš kako je tamo, savršeno mjesto za neko ko njeguje svoju vlastitu bhakti jogu, zašto se ne vrati tamo, lijepo živi, šta ga briga za cijeli svijet? Ne, ali bhakta prihvaća velike strogosti i ne doživljava ih kao strogosti, nego kao priliku da razmijenje ljubav s Krišnom. Što je za razliku od situacije, i zato je to, jer možete vidjeti razliku, oslobođenje u stapanju s Bogom da meni bude lako je zapravo sebično. Da se ja oslobodim boli i patnje i meni je super. Ali bhakta se ne želi osloboditi boli i patnje i svih zapreka koje mu se događaju u nastanju da pruži zadovoljstvo Krišni. Zapravo sve te prepreke su ništa za takvu osobu, jer takva osoba jednostavno samo želi djelovati za zadovoljstvo Boga. I to je to. Razumijete koja poanta? Dakle, ovo je oslobođenje od boli i patnje se čini kao logično rješenje. Nakon što, kad si bolestan i jadan, rješenje je da se izliječiš. I u ovom kontekstu, bolest materijalnog postojanja je uvjetovanost materijalnim tijelom i umom koja nas dovodi u situaciju da ispaštamo trostruke bijede materijalnog postojanja. I u tom smislu, logičan slijed je želim oslobođenje od toga. A ne da se oslobodim i onda da se ponovo izlažem razno raznim izazovima, mogućim bolima i patnjama i tako dalje. I konfuzijama i nerazumijevanjima ili što god već. Ali za bhaktu to Prabhupada čak objašnjava, daj primjer Isusa Krista, čija duhovna svjesnost je toliko moćna da on spreman žrtvovati svoj život za ljubav Boga. I za samilost prema živim bićima, kroz koje se zapravo manifestira ljubav Boga prema drugim živim bićima.
To je u biti razlika između personalnog pristupa i impersonalnog pristupa. Nadam se da sam uspio to dočarati. Možda je stvar u tome što ljudi u ovom svijetu imaju iskustvo odnosa koji nisu, ne da nisu Ha, ispunjujući, daleko su od toga. povrijeđujući su. Da, i ne mogu imati uopće ideju kakav bi odnos sa Bogom mogao Upravo je to biti. poanta, jer mi smo izloženi stalnoj tjeskobi patnje i boli, i oslobođenje je da to prestane. Ali kad pogledaš duhovnu realnost, gopije, dječaci, pastiri, oni su uvijek u nekoj tjeskobi u odnosu s Krišnom, ali ta tjeskoba je transcendentalna tjeskoba koja samo stimulira, koja je poticaj za bhakti rasu. Znači, kako? Vaikuntha tjeskoba, to je Znači, sprema tjeskobe. kad Akrura dođe u Vrindavan i odvodi Krišnu, postoji taj prekrasan stih, mislim da ga je Hare Krishna prvo pjevao jednu od svojih pjesama u serijalu Bliss. Dakle, postoji taj, znači Krishna i Balaram su se popeli na kočiju i gopije, dječaci, pastiri, svi stanovnici Vrindavana su u totalnoj agoniji. Totalni očaj. I suze gopija su toliko vruće da se kamen rastapa na koje padnu. Od boli razdvajanja, rastanka. Dakle, drama, ali ono, boli patnja, ali ta boli patnja se razlikuje od boli patnje koje prosječno živo, uvjetovano živo biće doživljava kad se nama slama srce, kad smo mi ostavljeni ili ostavljamo ili tako dalje, skroz druga priča. Naravno, ta iskustva imaju svoj izvor u duhovnoj realnosti i u tom smislu mogu biti jako poticajna da nam omekše srce, da nam pomognu na putu velikog rastanka, da nam pomognu od odvajanja, i da nam pomogu da prepoznamo koji potencijal zapravo živo biće ima i kada ta ista bol bude uključena u službu za Krišnu, bol zbog osjećaja razdvojenosti od Krišne, to je skroz druga priča. To je nešto što se zapravo, što nas uzdiže na transcendentalnu razinu duhovne svjesnosti, možemo tako reći. Uglavnom, tema o kojoj se može puno pričati. Idemo dalje. Ako se pojavi pitanje, slobodno prekinite. Dakle, ove dvije prirode izvor su svih stvorenih živih bića. Znaj da sam ja izvor stvaranja i uništenja sveg materijalnog i duhovnog u ovom svijetu. O osvojitelju bogatstva, tako se Krišna obraća Arđuni, Dananđaja. Jedno od imena Arđuna je Dananđaja, što znači osvojitelj bogatstva. Zašto? Zato što kad je njegov stari brat Judišir trebao biti okrunjen, trebalo je sakupiti određene sastojke, zlato i bogatstvo koje je trebalo biti ponuđeno u žrtvenoj vatri za zadovoljstvo Krišna. I onda je Arjuna osvojio to bogatstvo svog brata, zato je jedno od njegovih imena Dananđa, mala digresija. O osvojitelju bogatstva, ne postoji istina više od mene, sve počiva na meni kao što su biseri nanizani na niti. O Kuntin sine, ja sam I sad ide specif... Da, ajde, možemo još zapravo, samo malo, možemo Da, sad je ovaj sljedeći tekst. Dakle, Krišna opisuje da ne postoji istina više od njega i da apsolutno sve počiva na njemu kao što biseri počivaju na niti. Kako poetski. Krišna ima ukus za poeziju. I sad počinje objašnjavati. O Kuntin sine, ja sam okus vode. Znači, kad pijete vodu i voda vam utaže žeđ, posebno kad ste baš ono žedni, ta senzacija, taj okus, to je Krišna. Biti svjestan Krišna znači u tom trenutku sjetiti se, o Krišna. Jer to prekrasno, zar ne? Znači, mi ne razmišljamo, voda je tu, voda se pije. Voda se pije kad si žedan. To je po automatizmu, to smo naučili od najranijeg djetinjstva. Vidimo da ljudi piju, mama i tata nas hrane, mama nas doji dok ni ne znamo što je hrana, još skroz smo nesvjesni. Onda polako sazrijevamo i onda počinjemo jesti sami i onda uz hranu jedemo i hranu koja je tekuća, odnosno pijemo. I onda polako naučimo, još žedan sam, mama daj mi vode, tata daj mi vode. I to je prirodno, kad si žedan tražiš vodu. Ali tko razmišlja što je ta senzacija? Niko o tome ne razmišlja. Međutim, kad imamo znanje i sjetimo se,
Wow, o Krishna, ti si okus ove vode, ti si ovo iskustvo, oslobađajuće iskustvo kad utažemo žeđ, to si ti. Dalje, ja sam svjetlo sunca i mjeseca. Slog om u vedskim mantrama. Zvuk u eteru i sposobnost u čovjeku. Kada imamo sposobnosti, onda kako sam moćan, kako sam inteligentan, kako sam super. Ali kad promislimo, a tko ti sastojci zapravo? Ovdje smo pročitali, inteligencija je element koji je Krišna kreacija. Dakle, naša inteligencija je nešto što dolazi od Krišna. Sposobnosti koje imamo. Dakle, ni jedna sposobnost koju imamo se ne događa bez intervencije nad duše. Znači, Krišna je kao nadduša prisutna na našem srcu. I možda vam se događa iskustvo kad znate da nešto znate, ali vam ta sposobnost u nekom trenutku bude uskraćena. I vi znate da to znate, ali vam je uskraćeno. Jednom prilikom sam trebao držati predavanje u Zaprešiću, u Domu kulture. Ja mislim da je bilo 100 ljudi u dvorani. I sjeli smo kao bend i ja sam imao pripremljeno predavanje. I kako se približavalo vrijeme mog nastupa, sam odjednom, kako to kažem u slengu, blackout. Ono, mrak, ništa, ništa, ni jedne suvisle misli se ne mogu sjetiti. Ali niti jedne, mislim, to je nevjerojatno iskustvo. Mislim, to je strašno iskustvo, ali isto vrijeme fascinantno iskustvo. Znači, tu je 100 ljudi. I vi ste došli kao, sad ću ja prezentirati vedsko znanje. I samo reci temu, ja imam svoje fajlove, ja mogu o kojoj temi. I onda odjedno, pišu, ništa. Ali baš ništa. I sada u toj situaciji možete zamoliti nekog drugog kolegu da on možda drži predavanje, ali problem je što možda niko nije pripremio predavanje. Ili možete reći, oprostite, ali evo, program se prekida. Ili pjevamo dalje. I ja sam se počeo moliti Krišni. Sva sreća da sam se tog sjetio. Krišna, molim te. Ja sam skroz bespomoćan. Ako želiš da ovo bude totalni fijasko i sramota, u redu. Prihvaćam, zaslužio sam, jer sam mislio da sam ja vrhovni kontrolor, uživatelj i upravitelj ove situacije, ali zapravo nisam. Stoga, kako hoćeš. Jedno sam, nekako mi je došla inspiracija da pjevaj maha mantru i obično prije predavanja pjevamo Radha Madhavu i onda sam se ja zamijenio s pjevačem pa sam ja počeo pjevati i polako mi je samo došlo. Hvala Krišna. I na kraju je i meni bilo jako zanimljivo predavanje. Ali to je neobično iskustvo. Kako se to događa? Dakle, sposobnost u čovjeku, mi se izvještimo u nečemu i ta vještina u jednom trenutku može biti uskraćena. Bez da imamo kontrolu nad tim, zar ne? I vjerujem da svi imate takve iskustva. Nešto, idete na ispit, znate da ste naučili sve i samo jednom, ne možete se sjetiti. Takve stvari se događaju. Bez prisustva nad duše mi se ne bi probudili ujutro. Da nas nad duša ne probudi. Dživđago, probudi se uspavana duša. Dakle, sposobnost u čovjeku, to je također Krišna. Može dobar primjer. Kako? Tim Vičaja koji je zaista znao sve. Međutim, kad se pojavio pred njime Panditem, tako gluposti ispričao i kasnije se pitao i molio Boginju Sarasvati zašto se to dogodilo, zašto me ovako ismijava pred ovim dječakom. Da. Isto ta situacija. Je. Ovaj stih objašnjava kako gospodin sve prožima svojim različitim materijalnim i duhovnim energijama. Svevišnjeg gospodina na početku možemo evo, pravo pa sad objašnjava. Svevišnjeg gospodina na početku možemo opaziti po njegovim različitim energijama i na taj način spoznajemo njegov neosobni vid. Kao što poluboga sunca opažamo po njegovoj se prožimajućoj energiji sunčevoj svjetlosti, tako gospodina, premda se nalazi u svom vječnom prebivalištu, opažamo po njegovim se prožimajućim energijama. Okus je aktivno načelo vode. Nitko ne voli piti morsku vodu, jer je čisti okus vode pomiješan sa soju.
Privlačnost prema vodi ovisi o čistoći okusa, koji je jedna od gospodinovih energija. Impersonalista paže gospodinu nazočnost u vodi po njezinu okusu, a personalisti slave gospodina jer ih milostivo opskrbljuje vodom koja može ugasiti žeđ. Dakle, još jedno. Impersonalist opaža gospodinovu nazočnost u vodi po njezinu okusu, a personalist slavi gospodina jer ga milostivo opskrbljuje vodom koja može ugasiti žeđ. Dakle, biti zadivljen, wow, božanska moć u vodi je impersonalno shvaćanje. Hvala ti, dragi Krišna, za prekrasnu vodu koja gasi žeđ, je personalni pristup. Na taj način možemo opaziti svevišnjeg. U stvari, ne postoji sukob mišljenja između personalista i impersonalista. Onaj tko je spoznao Boga zna da su osobno i neosobno shvaćanje istodobno prisutni u svemu i da ne postoji proturječje. Stoga je gospodin Čajtanja postoji svoje uzvišeno načelo Ačintja Beda Abeda Tatva, istovremene istovjetnosti i različitosti. Svjetlo sunca i mjeseca također izvorno emanira iz Brahmadžotija, gospodinova neosobnog sjaja, a pranava ili omkara, transcendentalni zvuk kojim počinje svaka vedska himna, oslovljava svevišnjeg gospodina. Budući da se impersonalisti boje oslovljavanja gospodina Krišne i njegovim bezbrojnim imenima, više vole izgovoriti transcendentalni zvuk omkaru, ali ne shvaćaju da je omkara zvučno očitovanje Krišne. Svjesnost Krišne prostire se svuda, a onaj tko shvaća svjesnost Krišne je blagoslovljen. Oni koji ne poznaju Krišnu nalaze se u iluziji. Tako znanje o Krišni predstavlja oslobođenje, a ne znanje o njemu uvjetovanost ili ropstvo. Dalje, Krišna objašnjava. Ja sam izvorni miris zemlje, koji se očituje i kroz mirise cvijeća i razne druge mirise kojima smo okruženi. Ja sam toplina vatre. Ja sam život sveg živog i pokora svih pustinjaka. O prijatelji sine, znaj da sam izvorno sjeme sveg postojanja, inteligencija inteligentnih i moć svih moćnika. Bidžam znači sjeme. Krišna je sjeme svega. Postoje razna živa bića, pokretna i nepokretna, uključujući i biljke, ptice, zvijeri, ljudi i mnoga druga živa stvorenja, pokretna su živa bića, a drveće i biljke nepokretna. Ne mogu se kretati, već samo stajati. Svako biće ima jedan od 8.400.000 oblika života. Neka od njih su pokretna, neka nepokretna. U svakom slučaju, sjeme je njihova života Krišna. Prema vedskim spisima, vrhovna apsolutna istina, Brahman, ona je iz koga sve manira. Krišna je Param Brahman, vrhovni duh. Param Brahman je osoba, a Brahman nije. Neosobni Brahman počiva na osobnom aspektu. To je rečeno u Bhagavad Giti. Prema tome, Krišna je prvobitni izvor svega. On je korijen. Kao što korijen drveta održava čitavo drvo, tako Krišna, izvorni korijen svega, održava sve u materijalnom svijetu. To je potvrđeno u vedskoj književnosti Kata Upanišada, Nitya Nityanam, Chetanas Chetananam. On je vrhovno vječno biće među svim vječnima. On je najviše od svih živih bića i sam održava sav život. Bez inteligencije ne možemo ništa učiniti, a Krišna kaže da je korijen sve inteligencije. Onaj tko nije inteligentan ne može shvatiti svevišnju božansku osobu Krišnu. Ja sam snaga snažnih, snaga bez strasti i želje i seks u kojem se ne krše religijska načela, o gospodo Bharata Arjuna. Snažan čovjek treba svoju snagu iskoristiti za zaštitu slabih, a ne za nasilje. Slično tome, spolne odnose u skladu s religijskim načelima, dharmom, trebamo održavati da bismo održavali život. Nakon toga, roditelji trebaju odgajati svoje potomke u duhovnom razumijevanju. To je njihova odgovornost. Znaj da sva stanja postojanja u vrlini, strasti i neznanju očituje moja energija. U izvjesnom smislu ja sam sve, ali sam isto vrijeme neovisan, odnosno odvojen od svega. Nisam pod utjecajem guna materijalne prirode jer su one u meni. Opčinjen utjecajem triju guna vrline strasti i neznanja, čitav svijet ne poznaje mene,
koji sam iznad guna i neiscrpan. Ovu moju božansku energiju koja se sastoji od tri gune materne prirode teško je nadići, ali onaj ko se predaje meni može nadići s lakoćom. Dakle, do ovdje Krišna opisuje svoje očitovanje u pojavnom svijetu od 15. dalje tekstovi će biti opisano četiri vrste ljudi kojima je teško prići Bogu i četiri vrste ljudi koji uvijek prilaze Bogu, ali o tome ćemo neki drugi put. Dakle, kroz ova objašnjenja Krišna je opisao na koji način je prisutan u fizičkoj realnosti. Dakle, Krišna kaže ja sam sjeme sveg postojanja. Često dajem taj primjer. Kad razmišljate, ne znam da li ja imam potrebu tako analitički razmišljati, kad razmišljate o jednostavnom procesu preživljavanja, znači imate kisik koji vam je potreban, imate vodu koja vam je potrebna, potrebna vam je hrana. Na koji način dobivate hranu? Odete u Spar. Ili Konzum, ili nešto drugo. Ali kako je ta hrana došla u Spar, to je pitanje. Spar je samo distributer hrane, ali kako je proizvedena hrana? Hoćete kruh? Kako nastaje kruh? Iz žitarica, zar ne? Znači ono sjeme jedno, pšenice, raži, zobi, ovisi da li želite glutenski, bezglutenski, kukuruza, ječma. Znate kako izgleda to? Većina žitarica ima slično sjeme, kukuruz se malo razlikuje, onako elipsastog oblika i ima crticu po sredini. I tu jednu sjemenku bacite u zemlju, naraste zelena biljčica. Obično se to sije, sad evo negdje se sije, i prezimljuje. Kad se snijeg otopi, polako sazrijeva, raste, stvara klas. Na klasu ima jako puno zrna i kad u 6. i 7. mjesecu taj klas postane zlatni, zlatno žito, zlatno klasje, onda prođe ili kosac pa pokosi ili kombajn i pokosi i prije su udarali to i hodali po tom da se odvoji ona opnica od zrna, onda se zrno, prije se to radilo na vodenici, dakle voda pokreće mlin, dva kamena, jedan od drugi, ispod se stavi, između njih se stavi pšenica, napravi se brašno, umjesi se tijesto s vodom, malo soli i vjerojatno je postao neki prirodni kvas i dobijete kruh. Stavite ga u pečnicu i dobijete kruh. Da ne? Ili, ako ste, ne daj Bože, nažalost, mesožder, onda sa tim žitaricama hranite životinju, čije tijelo raste, jer nažalost ljudi su toliko munjeni da ne razumiju da je u tom tijelu isto atma živo biće i da nema smisla ubijati to živo biće i jest kao sekundarnu hranu, kad imate primarnu hranu direktno iz žitarice mahunarki. Ali na isti način se i ta svinja hrani ili bilo koja druga životinja koja je naslovni ljudi rade, nažalost, kotlete i ne znam što sve ne, koje isto kupujete u dućanu kao hrana. Ali hrana na taj način nastaje. Dakle, sjeme, sveg postane. Ja dajem primjer, uvijek to malo bijelo sjeme paprike ili rajčice, koje kad se suši, ono, malo puhne vjetar, odleti. Stavite ga u zemlju, izmjena sunca, mjeseca, kiše, imamo biljke rađa plod, berete, jedete ukusan plod koji vas hrani. I se to može proizvesti negdje. Tko god tvrdi da ne postoji Bog, da ne postoji božanska duhovna intervencija, ja ga izazivam, nek mi proizvede jedno sjeme i nek ne hrani bilo koga ako može. Znači, ne one fore manipulacije sa sjemenom, modifikacije sjemena, nego proizvedi mi sjeme. Ti proizvedi sjeme, daj, evo, analiziraj laboratorijski od kojih sastojaka se sastoji to sjeme i ti proizvedi tako sjeme u nekoj svojoj tvornici da ga stavimo u zemlju da vidimo da li će narast paprika. Neće sigurno. Neće narast paprika. Jer je to nemoguće. Dakle, to postoji od pamti vijeka. Sjeme života, sjeme koje nas hrani, postoji od pamti vijeka u ovom svijetu.
To je toliko fascinantno. To je ono, kad čovjek počne razmišljati o tome, wow! Ali se u zemlji čuda. Ne možete, zato kad su Prabhupada pitali Svamiđi kako je moguće vidjeti Boga, on je odgovorio kako je moguće ne vidjeti Boga. Kad je svud oko nas. Njegovo očitovanje se svud oko nas. Dakle, ovo znanje nas oplemenjuje sposobnošću da počnemo, koja nam omogućava da primjećujemo Krišnu prisutnost. I kad počnemo komunicirati s Krišnom, kad to postaje, kad ono što smo nazivali slučajnošću, Sofija, počnemo prepoznavati, ovo je zapravo Krišna prisutnost, to postaje vrlo osobna i personalna razmjena, koja je jako dirljiva, ganutljiva, koja pokreće emocije, to je početak bhakti rasa. I svjesnost Krišne znači da smo uvijek svjesni toga, da je Krišna tu. I u toj svjesnosti Krišne se razvija snažna ljubav i privrženost, koja se najprije očituje kao euforija, zatim kao snažan osjećaj odvojenosti, o kojem pjeva George Harrison. My sweet Lord, I really want to see you, I really want to feel you, I really want to be with you, but it takes so long. My sweet Lord, slatki Krišna. Dakle, taj osjećaj odvojenosti postaje plamteća vatra koja izgara i koja nas potiče da se dublje i dublje povezujemo s Krišnom. I ta žarka želja za Krišnom laulijam, to je cijena kojom se plaća osobni odnos s Krišnom. I Prabhupada objašnjava stih Brahma Samhite, premanđana čudita bhakti viločanena, kakva premanđana čudita bhakti viločanena, santa sadaiva hridayeshu vilokayanti, Yamshama sundara machintya gunasvarupam govinda madi purusham tamaham bhajami. Osoba čije oči su premazane pomašću, finom kremom ljubavne treme, ljubavnog zanosa, takva osoba, Prabhupada piše, putem transcendentalne televizije vidi Krišnu. Eto, to je to. Malo sam produžio, prostite. Možda ima neki komentare, pitanja. Sljedeći put kad započnem ovo, ja ću se još malo vratiti na ove neke tekstove koje nisam objasnio. Dakle, Krišna opisao jedan dio svojih očitovanja, kasnije će opisati još. Onda u 10. poglavlju opisuje još više svojih očitovanja. I na kraju 10. poglavlja on kaže Arjuni u stilu, kako ti ide? Samo da nađem, baš je onako super tekst. Ali zašto ti je Arjuna potrebno ovo detaljno znanje? Samo jednim svojim djelićem prožimam i održavam cijeli svemir. O moćni pokoritelju neprijatelja, nema kraja mojim božanskim očitovanjima. Ono što sam ti rekao samo je nagovještaj mog beskrajnog obilja. Znaj da sve što je bogato, lijepo i slavno potječe iz malene iskre moga sjaja. Tako Krišna opisuje sebe, Arjuna. Ok, možda ima neko pitanje, komentar. Izvoli, Damjanti. Ispričavam se ako malo danas zbunjavim. Drugi puta ću da čutim. Ne, dapače, hvala ti. Gdje si pričao jednom trenu o tome da nije da našu predaju Bogu znači da će svi naši problemi materijalni nestati. I ne znam, čisto iz neke moje pozicije kao neki jogi, sam bhakti jogi, a imam zdravstvene probleme. Puno puta je to ljudima ono kao kak si to ne riješiš, kak ne manifestiraš ovo ili ono, ali znam i puno, tako kažem, naprednije jogije koji su radili puno veće strogosti, pa neke stvari nisu riješili, pa ako možeš nešto možda prokomentirati na tu temu. Poanta je u tome da mi u svako utjelovljenje dolazimo sa karmičkim posljedicama prošlih djelatnosti, za koje na sreću ne znamo kakve su bile. Što znači da naša sadašnja egzistencija u ovom tijelu je zapravo uzrok našeg djelovanja u prošlom životu. I
kada netko započne proces karmičke diagnostike i karmičkog čišćenja, to znači da se zaustavlja stvaranje nove karme, ali ventilator karme se još neko vrijeme vrti. Kao kad imate ventilator i kad ga ugasite, on još neko vrijeme vrti i usporava. Znači, ono što mi proživljavamo kao boli, patnje i tako dalje, je to usporeno još, usporena vrtnja ventilatora, prošle karme. Duhovno znanje nam daje sposobnost da uzmemo utočište u Krišni. Što znači da ta iskustva boli, patnje koja još uvijek postoje, su zapravo čišćenje one preostale karme koja je ostala, kako bismo mogli nastaviti svoje duhovno putovanje bez tereta te karme. Čak se događa da u određenom periodu života još uvijek možemo biti vezani tjelesno za neku ideju svog postojanja unutar tog tijela. I čak i ako to postoji, to još uvijek nije prevelika zapreka ako i dalje nastavljamo uzimati utočište u Krišni kroz primjenu procesa bhakti joge. I kad dođe taj trenutak napuštanja tijela, čak i ako je on prema uvjetovanoj koncepciji života preuranjen, bhakta dobiva duhovnu snagu iznutra da se suoči s tim. I jednostavno ide dalje. Ako postoje neke snažne vezanosti, one će nas vjerojatno vratiti ponovo u materijalno tijelo, ali u puno bolju poziciju da okončamo svoje. O tome smo pričali kad smo diskutirali treći ili četvrti dio šestog poglavlja, gdje Krišna opisuje Arjuna, Arjuna postavlja pitanje koje je odredište neuspjelog jogija. I onda Krišna objašnjava koje je odredište. I u tom smislu nema gubitka. Mislim, jedan primjer koji je meni fascinantan, ali ja nemam problem pričati o tome, jer to ne isključuje moju empatiju i emocije prema onima koji su bliski onom ko napušta ovaj svijet. Jedna moja draga kolegica i prijateljica Vajdiki je napustila tijelo u 30. godini života. Prekrasna osoba, prekrasna žena, prekrasan bhakta. Kad je završila glazbenu akademiju i tako dalje i tako dalje, i kad je počela s praksom bhakti joge zajedno sa partnerom, odnosno sa suprugom, unatoč tome što su oboje prakticirali bhakti jogu, došlo je prvo tu do razlaza između njih. Znači, to nije ugodno iskustvo kad dvije osobe koje žive 10 i više godina zajedno se raziđu. I na izgled, ok, šta sad, život iz početka, počinješ sam iz početka život. Ona je provela tih zadnjih pa skoro 7-8 godina u Indiji, i tako što je predavala u školi za klince čiji roditelji su bhakti, koji od rođenja prolaze proces obrazovanja u bhakti jogi, predavala u jednoj školi, u drugoj školi, i onda je otišla, kao što obično u ovo vrijeme kad je mjesec kartik, bhakte koji su u Vrindavanu odlaze na ta mjesta, posjećuju mjesta na kojima je Krišna manifestirao svoje duhovne zabave u pojavnom svijetu. I to je vrlo intenzivan proces. Povećana je prakse mantra meditacije, povećane prakse slušanja, jer stalno slušaš zapravo o tim temama. I vratila se, nakon što je prošlo tih mjesec dana, vratila se u grad Vrindavan, u svoj ašram, u svoj apartman gdje je živjela. I ne znam, dan, dva, tri ili pet nakon kartika, uglavnom se nije pojavljivala, i onda su je tražili i našli da se je napustila tijelo u svom apartmanu, jer imala grijalicu na plin i nešto se pokvarilo, plin je iscurio i ona napustila tijelo. I to je izvanjski gledano tragičan događaj. Potpuno tragičan događaj. I za njene roditelje naravno je to, wow, užasna tragedija. Posebno zato što možda nisu u svjesnosti u kojoj je ona. Međutim, za one koji razumiju znanost bhakti jogi, to je savršenstvo postojanja. Jer bhakti yoga podučava osobu da razumije da mi nemamo kontrolu nad dužinom našeg života. Prabhupada je rekao, gdje god putujem, gdje god dođem, smrtnost je 100%.
Ko god se rodio mora umreti, ljudi. Tko može sa sigurnošću reći koliko će dugo živjeti? I ova smrt je prirodna, ova smrt je neprirodna. Svaka smrt je neprirodna i svaka smrt je u isto vrijeme prirodna. Smrt je smrt. I mi nitko nikad nije mogao definirati sa 100% sigurnošću točan trenutak svoje smrti. Neki ljudi koji su jako intuitivni i spiritualni to osjećaju, kao Adikina baka koja je rekla svoje kćeri, daj zapali svijeću, pozove svećenika, idem se, daj mi čistu odjeću, idem se stuširati, idem umreti. Došao svećenik, žena se ispovjedila, legla i umrla. Ali to je ono, jako rijetko, nije to toliko običajeno. Znači, većina nas ne zna kada će se to dogoditi i u tom smislu, kad se dogodi, ako se ne pripremamo za to, to je tragedija. Ako smo vezani za tu ideju, ja sam tijelo i ovo je jedina egzistencija. I upravo to je pokazatelj koliko je besmisleno razmišljati da je jedan život jedina egzistencija. Zamislite dijete koje se rodi i za 5-6 godina umre. Užasna tragedija. Za roditelje, za dijete koje, za njegovu budućnost, jer neće doživjeti ljepotu života, kao. To tako izgleda i definitivno je besmisleno da tako neko umre. Ali to se događa. Besmisleno ako gledamo iz perspektive da je to jedini identitet koji mi imamo. Ali ako shvaćamo duhovnu znanost, onda shvaćamo, ok, ova osoba je morala odraditi to što je trebala odraditi u tom životu. Pojavila se u toj obitelji sa posebnom svrhom, da li će to obitelj shvatiti ili ne, sama je odradila ono što je trebala odraditi i ide dalje u sljedeće tijelo, na svoje putovanje, gore, dolje, lijevo, desno, gdje god. Tako, kad promatraš iz duhovne perspektive, napustiti tijelo u Vrindavanu, nakon što si takvu fantastičnu jagiju napravio kao što je Vrindavan Parikram, je najbolje vrijeme za otići. I njen duhovni učitelj, Krišna Kšetra Svami, ja sam ga sreo možda mjesec dana nakon tog. I baš sam izrazio sam sućut jer on je duhovni otac. I on je onako sa puno ljubavi i emocije rekao, izgleda da Krišna najdivnije uzme k sebi prve. Jer iz duhovne perspektive to je najbolje mjesto gdje možete napustiti tijelo. Neki ljudi odu s namjerom, znaju da su terminalni bolesnici, odu u Vrindavan s namjerom da tamo umru i ne bude im dato, nego hitna ih odveze u Deli ili negdje i ne napuste tijelo tamo gdje su željeli. Ali ovako, napusti tijelo, to je fascinantno. Iz materijalne točke gledišta, to je tragedija. I čak i da je osoba imala neke materijalne želje, Krišna pročisti te želje na svoj način. Čak i ako je agonija umiranja toliko jaka, Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur piše o tome, Hridananda Goswami ga citira u komentarima na 11. pjevanje Šrimad Bhagavatama, da čak i ako se bhakta u trenutku smrti ne može sjetiti Krišna. Krišna je toliko ljubazan da se prirodno pojavljuje umu bhakta i pomaže. Vjerujem da si čitala onu knjigu Vrađa Lila od Indra Djumna Svamija gdje opisuje učenicu koja je 20. godina, koja je terminalni bolesnik i napušta tijelo u Vrindavanu i koji je to proces za nju i kako je Krišna pravi aranžman da uz 1000 učenika on baš dođe k njoj u trenutku njenog napuštanja tijela. To su zapravo fascinantni primjeri. U materialističkom, hedonističkom društvu to su tabu teme i to je nakaradno što ja sad pričam. Ali zapravo nakaradno je idiotski razmišljati, ponašati se kao da ćemo živjeti vječno, a svud oko sebe vidimo da ljudi umiru. Svaki dan ljudi umiru. Judištir kaže, najfascinantnije je da svaki dan vidimo kako ljudi ulaze u kazan materijalnog postojanja i nestaju, ali mi mislimo, meni se to neće dogoditi. To je suludo. Tako da, ne znam da li sam ti odgovorio na tvoje pitanje, malo sam proširio. Ne znam, zanima me što bi karma rekla na tu temu. Karma, da li se može mijenjati ili... Ne znam, ti nisi pričao iz perspektive mijenjanja karme. Bakte prihvaćaju kao karma je tu i anyway, ja radim svoje, predano služim. Bakta koji... Mi možemo dati sve od sebe da pokušamo napraviti aranžmane. Ali u konačnici, bakta bi trebao znati da nema kontrolu nad tim. Koliko god on može uložiti trud, ali nema u konačnici kontrolu nad tim. Ti daš, ja ne želim reći ovdje pesimistički se miriti sa sudbinom, daš sve od sebe kao da sve ovisi o tebi, ali isto vrijeme si nevezana znajući da
u konačnici ti nemaš kontrolu nad tim. I to je oslobađajuće iskustvo. Da, proces, moćan proces bhakti jogi može promijeniti karmu. U smislu da nas oslobodi od nekih karmičkih posljedica i produži nam vrijeme koje nam je potrebno da sazrijemo u duhovnom životu ili što god već. Ili možda Krišna ima neku misiju za nas koju u ovom trenutku ne znamo. I onda nam, ali to je jako teško pojmiti u kojoj mjeri mi imamo utjecaj na to. Ja osobno mislim ne preveliki. Zato čak kad su se učenici molili za Prabhupadu, Prabhupada je rekao ne, možete se moliti jedino na ovaj način. Dragi gospodine, ako ti tako želiš da Prabhupada još ostane neko vrijeme s nama, molim te, zadrži ga. Znači, samo ako ti to želiš. Ali kažem, da čak i ako smo još uvijek vezani i mi želimo pod svaku cijenu ono još nešto, Krišna nam može ispuniti neke želje, ali obično Krišna bhaktama ispuni želje na takav način da shvate da postoji nešto bolje od toga. Kao recimo druvina priča i tako. Igor, izvolite. Baš sam to htio reći. Možda Krišna ne miče neku materijalnu patnju, jer nas baš ta materijalna patnja potiče da dublje idemo u duhovni proces, duhovno samospoznaje. Da. Jer možda da makne, šta opet neko materijalno uživanje, ja mogu, ja ovdje šumaju još više, ovako fino. Da. Mislim, on ima definitivno kontrolu nad tim šta će napraviti. Nekog će iscijeliti, a nekog, ja mislim, ako mu to ga nije dobro za duhovni život, zašto da mu to napravi nešto, ne? Da. To bi bilo najgore da ga iscijeli i ja ovdje opet napravi još 1000 groznih karmi i zapetlja se i ode u maju. I razne su iskustva. Razne su iskustva po tom pitanju. Karmen, izvoli. Ovako, znači, Krišna ti nikad neće iscijeliti nešto, da bi ti kasnije ti naudio s time sebi ili nekome, a kada ti nešto iscijelio, iscijelio ti na način da ti završava lekcije karmičke, znači one iz prošle života koje si, na primjer, podnijela. Na primjer, ne znam, učila si, primjer, ponijela si iz prošle života strah da nećeš biti dobra majka. Primjer, da, bez veze. Znači, radi se na tome da ti se skida uzroci, traume, osjećaji, misli, emocije, bilo šta je uzrokovalo to tvoje mišljenje krivo, kužiš? Uvjerenje, Tu, da. da, to uvjerenje, te osjećaje koji su znači zalijepili se na bilo koji dio tijela. I onda kad ih skidaš, skidaš ih tako na način da završavaš te lekcije. Znači nećeš ti sad, znači dalje, ne znam, i ako je bilo života gdje, na primjer, ti je trebalo iskustvo da nisi dobra majka, nećeš nosati to dalje iskustvo, nego se ono iscijeli, ono se raspetlja i imaš božansku perspektivu kako biti dobra majka, kako dobro odgajati dijete. Sad nekako zajedno. I u stvari, instant, da, ružno rečeno, ali instant završene lekcije, da. Na način da makneš, znači, traume, se otklone se emocije, osjećaji, mišljenja, tvoja mišljenja, tuđa mišljenja, neka znaju biti kletve nekakve, tuđe emocije, svašta nešto. I da, iscijeli se. Da li netko ima ovdje još? Nema ovdje pitanja. Okej. Jesi zadovoljna sa odgovorom? Zanimljivo mi je vidjeti kako, barem meni izgleda kao različite perspektive, možda vama ne. Po meni ne. Ne, mislim to je. Jer, znaš. Mogu još nešto reći, samo prosto? Znači, samo ono što si rekla, znači, da nekad se desi da se nešto ne može riješiti, ali to pokaže da se ne dira. Inači nemaš šanse. Inači onda ne ideš protiv toga. Onda to poslušaš to. Zato što to bude najčešće kada su vezani drugi ljudi. Znači kada ti trebaš doživjeti neko iskustvo koje će probuditi, transformirati ljude neke oko tebe. Onda se znači najčešće ili se odgodi, znači ta, na primjer, transformacija nečeg u tijelu, ili se znači ne može uopće dirati. Kada su sada su druge duše, znači misli da sa drugim imamo dogovore duša, jedni sa drugim, što ćemo tuga naučiti u takvoj stvari. I onda kada
Znači, trebaju neke dušice naučiti nešto od nas, jednostavno se desi, poklopi se i kažemo, samo se nešto ne može omaknuti. Ali većinom, baš je Krišna stvarno milostiv i stvarno nam pomaže u svemu. Pogotovo zato što je to, znači, taj micanje sa sebe tih negativnih emocija prema nekome. Prema samima sebi, prema nekome, prema nečemu, bilo čemu. A u stvari, to je smisao, u stvari, valjda života da nemamo emocije nekakve ili misli. Ružna prema sebi, ljudima okolo, bilo što, bilo komu. Mislim, to je, kako bih to rekao, to je jako kompleksna stvar, jer recimo Dispenza je ekspert za to podsvjesno samo isciljenje, jer ta moć postoji u nama, ali nije da to funkcionira za svakog. Zato što ti možeš imati određene izazove u životu i naučiš sve od dispenze i pokušaš to napraviti, ali zapravo nemaš, čak ti ne možeš to promijeniti. Zato što, zapravo ne mogu reći da sam ekspert za dispenze, nisam puno pratio, nešto malo sam pratio, ali je poanta da je to stvar jako dubokog osobnog odnosa s Bogom. Jer neke stvari mi čak i kao praktikanti duhovnosti ili bhakti joge možemo prakticirati bhakti jogu na autopilotu i jednostavno kroz uvjetovanu prirodu se pokušavati nositi sa izazovima, ne se nužno povezivati s Krišnom. Dakle, jer nismo svi na istim razinama svjesnosti. Netko osvještava da svaka situacija koja ima izazov je neka poruka i pokušava se povezati s Krišnom da vidi koja je lekcija koju može naučiti i na koji način to riješiti. I sad, s druge strane, možeš doći do tog znanja o kojem govori Dispenza, ali ako je tebi karma toliko duboka da ti zapravo nisi naučio ovo što kaže Carmen lekciju, nisi otpustio, ti možeš primijeniti tehniku, ali tehnika neće imati rezultat ako nema onog duboke unutarnje promjene. Tako da to je jako zapravo kompleksna tema i mislim da niko sa 100% sigurnošću ne može reći to je tako ili ovako, zato što je uvijek se radi o individualnom odnosu živog bića i Boga. I s obzirom da je individualni odnos, možemo reći da postoje principijalne zakonitosti, ali nikad nije isto za svakog. Uvijek je vrlo individualno. Meni čak izgleda kao da karma nije karma, nego kao da je karma u stvari naš ego. Kužeš, jedna svaki puta kada mi u stvari imamo nešto za iscijeliti, to bude da nije naša duša povrijeđena. Povrijeđen je naš onaj ego. On plače, on se ljuti, super, on negutuje, on guđa. Ali da, vedno kad sebe pustim samo na svojme majke. Ono, moja mačka se objeđuje, pa stavim se sa ovoje. Kužeš, u stvari je, to znači, a sve lekcije, sve je to što smo mi nakalemili, ono što nije naše, ono što u stvari nismo mi, u stvari da, naš ego, karma je samo onako malo ljepši naziv, kao onako, da. Ovo što si ti rekao, sjećam se da sam čitala svjedočanstvo neke žene koja je doživjela isciljenje kod Dispenze na nekom ovom sessionu. Ne znam više što je bio njezin problem, da li je bilo u kolicima ili nije vidjela, ne znam što god, uglavnom. Ona je opisala da to stanje povezanosti s Bogom je nešto što je njoj bio hype totalni. Ovo tu što je progledala ili prohodala, to je bilo ono kao, aha, i to, a dobro, kao anyway. da. Ja, to je. A zapravo da, znanost, duhovna znanost nas podučava da sve boli i patnje nastaju uvijek zbog vezanosti u biti. Vezanost za određenu koncepciju, za uvjerenje, za stvar, za što god. Uvijek je to uzrok boli i patnje. I u tom kontekstu duhovno znači da naučimo život bez vezanosti. Jednostavno prihvaćaš život i pokušavaš u onoj mjeri u kojoj možeš se povezati s Krišnom. Postoji ta Tenu Kampa Susumikshamana, kraljevski tekst iz Bhagavad Purane, 14. poglavlje, 10. pjevanje, gdje gospodin Brahma kaže da osoba koja strpljivo podnosi životne izazove, odnosno
te karmičke cikluse. I dalje uzima utočište u tebi, odlazak u duhovni svijet postaje njeno nasljedno pravo. Nasljedno pravo je kao kad ono, samim tim što si dijete nekog, nasljeđuješ njegovu srću, tako ovo postaje nasljedno pravo. Mogu nešto pitati? Da, kad si rekao, osoba koja strpljivo podnosi, znači sve, da li to znači sada da si ne smijemo, na primjer, pod pomoć ovako, kad nađemo neki način koji stvarno paše i odgovara ja, radi nama i drugim? Ne, da paše. Mislim, to je stvar inteligencije da si učiniš život lakšim i da se makneš iz okolnosti koje ti smetaju. Ali unatoč tome, ako i dalje postoje određeni izazovi, problemi, jednostavno ih ono, prihvatiš, to je dio života i to je to. Jednostavno je to tako. Mislim, nema drugo rješenje. Ne. Znači, ne možeš... ono na što imaš utjecaj, ako možeš promijeniti, promijeniš, učiniš ono, makneš se ili promijeniš ili što god već. Ali ako si u situaciji s kojoj se ne možeš iz raznih načina razloga maknuti, imaš dve opcije. Jedna je da ono, budeš ono, u raspoloženju frustracije i boli i tako dalje. Drugo je da jednostavno prihvatiš i uzimaš utočište u Krišni bez obzira na sve. Ja bih volio da me neki ljudi ne tretiraju na način na koji me tretiraju. I u početku me to povrijeđivalo zato što sam bio povezan s tim ljudima, jer sam smatrao da imam odnos s tim ljudima. Međutim, u jednom trenutku sam prihvatio, ok, to je moja želja, ali realnost je to. Ok, idem se maknuti. Ok, ne mogu se, u jednom trenutku se nisam mogao ni maknuti zbog razno raznih razloga. I onda, ono, ti doživljavaš prirodnu ljudsku bol, prirodno, ali u isto vrijeme te ta bol ne ometa u tvoje povezivanje s Krišnom, već ti pomaže da imaš ti veću empatiju prema boli drugih. Ali u određenom trenutku je Krišna napravio aranžman da bude maknut iz toksične situacije i da jednostavno ono, mogu živjeti van tog utjecaja. Ono što se računa je da ono što je bitno da jednostavno tvoja usredotočenost na Krišnu ne bude uznemirena izvanjskim okolnostima. To znači to. I euforija isto može biti ometač. Ne samo bol, nego i euforija. Neko pozitivno, super pozitivno iskustvo može isto biti da te ono ova kak mi je super. Zato je jedan svetac hodao s bakljom i kantom vode i vikao: spalit ću raj i potopit ću pakao pa da vidim ko želi Boga. Jer motiv je oslobođenje od paklene patnje ili želja za rajem. Ali ako nema ni raja ni pakla, što je onda motiv? Kužiš? Ali raj je u ovom kontekstu zapravo sebična želja za najvišom razinom užitka. Ali ako nema ni raja ni pakla, to je i Lennon u Imagine isto nešto slično postoji. Sličan koncept. Znači, ako nema ni raja ni pakla, što će ti onda biti motiv da se predaš Bogu? Pa ljubav. Samo ljubav. Što je prekrasno. Tako je taj sadu hodao s bakljom i kantom i vikao: spalit ću raj i potopit ću pakao. Spalit ću raj i potopit ću pakao. Ok. Hvala vam na pažnji. Vidimo se sutra. Urbani mistik. Kartik. Tema. Produbljujemo Damodar priču.